U povodu Svjetskog dana hrane u centru Našica održana je manifestacija Povrće i voće za svakog ko to hoće. Zanimljivi događaj organiziran je u suradnji Društva Naša djeca Našice, grada Našica i Našičkog dječjeg gradskog vijeća. Ujedinjeni narodi 2021. godinu proglasili su godinom voća i povrća. Svi jako dobro znaju koje su dobrobiti konzumacije voća i povrća, no ipak nije zgorega s vremena na vrijeme podsjetiti na to. Svjetski dan hrane bio je dobar povod za Našičane da organiziraju manifestaciju nazvanu Povrće i voće za svakog ko hoće. Voćne salate, smutije, sve naravno zdravo, prezentacija ukrasna, voća i povrća i evo nadam se da će svi uživati. Najzanimljiviji dio svakako je bila degustacija voća, voćnih salata i smutija u pripremi učenika srednje škole Isidora Kršnjavog pod mentorstvom profesorice Željke Horvat. Manifestaciju s ciljem promocije zdrave hrane, unosa vitamina i pozitivnih strana voća i povrća upotpunio je bogat zabavan program. Sudjeluje Dječji forum DND-a Našice, HKD Lisinski, mažuretkinje Dora, sudjeluju Savjet mladi koji za nas je, u stvari pridružio nam se u organizaciji likovne izložbe koji također organiziramo na istu temu povrće i voće. Sudjeluje osnovna glazbena škola, dva mlada harmonikaša, ovim putem ih pozdravljam. Sudjeluje srednja škola, kao što sam već napomenula, u kuhanju. I evo, nadam se, dječji vrtić za kraj je napravio lijepu izložbu povrća i voća. Nadam se da će se svima sviđati. Našičke mažuretkinje broje 55 članica u dobi od 5 do 15 godina. Ovaj nastup poslužio mi je i kao dobar trening i priprema za državno natjecanje koje je pred njima. Nema manifestacije u gradu na koje ne sudjelujemo. Isto tako sudjelujemo i na raznim natjecanjima, smotrama. Zapravo gdje god nas se pozove, tamo se i odazovemo. Okupljenima se obratio i gradonačelnik Krešimir Kašuba, naglasivši kako se djeca trebaju baviti sportom i biti aktivni, ali prvenstveno zdravo se hraniti. Kad vam djeca promiču, to je stvarno velika stvar. Mi smo evo inače u zadnjih par mjeseci imali niz događanja sa djecom. Evo ja ovako u ime grada, imali smo od doručka sa gradonačelnikom preko dječjeg gradskog vijeća gdje sam ih ugostio u gradskoj vijećnici, gdje sam im dao niz poruka koje su bitne za njihov uzrast, a to je da moraju samo učiti, da se moraju baviti sportom da bi zdravo živjeli, ali ono što je jako važno, a to evo sad podcrtavamo sa ovom manifestacijom, ovim događanjima, to je promidžba zdrave hrane. Za vrijeme prigodnog programa održana je i dječja radionica u organizaciji Gradskog savjeta mladih grada Našica na temu upravo voća i povrća, koja je privukla velik broj djece. Bojalo se i crtalo, dok su drugi zainteresirani uživali u šarenim dječjim radovima dječjeg vrtića Zvončić Našice.